Pozdrav ljudi, dobrodošli na Kriptoentuzijaste. Danas govorimo o novom Bitpanda DeFi novčaniku. Bitpanda, dobro poznata platforma u svijetu kriptovaluta, nedavno je predstavila svoj potpuno novi DeFi novčanik. Ovo je prilično uzbudljiva vijest za sve ljubitelje decentraliziranih financija. Ono što ovaj novčanik čini posebnim jest njegova impresivna podrška. Omogućava pohranu i upravljanje s preko 5000 različitih tokena, i to ne bilo kakvih tokena, već onih koji su prisutni na glavnim blockchain mrežama, što znači da je pokrivenost zaista široka. Zanimljivo je da se ovo lansiranje dogodilo samo nešto više od tjedan dana nakon što je Bitpanda objavila svoje rekordne financijske rezultate. To nam pokazuje da Bitpanda ne samo da bilježi uspjehe, već i aktivno inovira i širi svoju ponudu na tržištu. Novi DeFi novčanik je sigurno korak naprijed u tom smjeru, pružajući korisnicima više opcija i fleksibilnosti u upravljanju svojim kripto imovinom u decentraliziranom svijetu.